Vi međusobno ste se slali pisma oko gospodine Nikole Mažara i treba govoriti u nedjelju na obljetnici mirne reintegracije. U idealnim uvjetima, pa čak ni tada nije trebao govoriti. Znači, ako ću se čak držati primarnog bontona kao netko koji je organizirao događaj koji je trebala prije svega vlada organizirati, a ne grad Vukovar. Ali sam bio svjestan kolika je niska ta samosvijest na razini vlade i da se neće sjetiti tog događaja, organizirali smo to kao grad. Postali smo kao domaći pozivnice, kako je red. Uključili sve. Predsjednika države, predsjednika Hrvatskog sabora, predsjednika vlade. Uključili meni baš i nepoćudne u političkom smislu SDSS i gospodina Stanimirovića, uvažavajući njihov doprinos toj priči. Izuzetno, pristojno, odgojeno, domaćinski. U tim pozivnicima smo napisali, poučeni nekim prijašnjim iskustvima, kakva su pravila ponašanja. Očekujemo vas, dobrodošli ste, dođite. Međutim, ukoliko ne možete doći, razumijemo to. Mi vas molimo kao domaćini, nemojte nam slati izaslanike koji onda dođu, ne znam iz koje razine, izaslanici, doživjeli smo svašta, i umjesto teme iskoriste tu situaciju i pričaju i rade PR, apsolutno nesvjesni i ne u kontekstu same organizacije, teme, događaja. I to sam htio izbjeći. Htio sam izbjeći tu politizaciju, to je nešto u čem sam i uspio i mislim da sam bio u pravu. Dosta je po meni te privatizacije da su jedino jedni ispravni, da su jedino jedni imaju pravo na nešto, da su jedino jedni i to uvijek vladajući pravi oni Hrvati, da svi mi drugi trebamo biti kuš. Dok ja uređujem stvari, a na području grada Vukovara sam ja taj sa svojim suradnicima, uvažit ću svako mišljenje, pokazao sam to i na ovom primjeru čak i gospodina Stanimirovića i SDSS-a, ali kao domaćin imam pravo zatražiti da se poštuju neki obrasci ponašanja. Zatražio sam, nažalost, u smislu i pokušaju težnje da politizira slučaj gospodin Jandroković. Njemu to nije dobro sjelo, ali siguran sam da će u budućnosti da je primio poruku i da će prihvatiti taj obrazac ponašanja, barem kada je grad Vukovar u pitanju.